Dragi gledatelji, u drugom dijelu emisije Zapadna strana donosimo vam osvrt na glavnu skupštinu IKB-a UMAG koja je održana proteklog petka 31. ožujka. Rezultati koje je banka ostvarila najbolji su do sada, kako po pitanju ukupne aktive, tako i po pitanju dobiti. Godišnje izvješće podnio je Miro Dodić, predsjednik uprave IKB UMAG. Banka je tijekom godine dosegnula povijesno najvišu razinu aktive u iznosu od 5,3 milijardi kuna, čime se potvrđuje da je važan subjekt na koje konkurencija na regionalnom tržištu mora računati. Zadovoljni smo ostvarenim rezultatom u 2022. godini, pozitivni su svi pokazatelji operativnog poslovanja, premašili smo razinu od 700 milijuna eura kad je riječ o ukupnoj aktivi naše banke, iskazan je rast ukupnih kredita uz vrlo visok rast depozita, evidentan je priljev novih klijenata te povećanje broja korisnika naših digitalnih rješenja. Ostvarili smo sve zacrtane planske veličine. Sve su to elementi koji ulijevaju optimizam za poslovanje u narednim godinama. Nakon što je Vijeće Europske unije 12. srpnja 2022. godine donijelo odluku o osvajanju eura u Hrvatskoj od 1. siječnja 2023. godine, intenzivirale su se pripreme za uvođenje eura kao nacionalne valute. Uvođenje eura predstavljalo je značajan izazov za sve gospodarske subjekte u Republici Hrvatskoj, a ponajviše za banke koje, osim što su morale prilagoditi vlastite informacijske sustave i uskladiti se sa novom legislativom, predstavljaju i glavni distributivni kanal nove valute, što je bio veliki izazov u posljednjem tromjesečju 2022. Dakle, uloga banaka u cijelom procesu bila iznimno važna kako bi se osigurala uspješna i što jednostavnija tranzicija. U izazovnom i vrlo složenom okruženju banke u 2022. godini postigla vrlo dobar rezultat i zadržala svoju poziciju vodeće manje banke na hrvatskom financijskom tržištu. Obilježili smo 66. obljetnicu poslovanja, tijekom kojih je banka kontinuirano jačala tržišnu prisutnost na području Istarske županije i gradova Zagreba i Rijeke, te izrasla u modernu banku prepoznatljivu po ponudi kvaliteta usluga i istaknutoj odgovornosti prema svojim klijentima. Banka je danas jedna od značajnih kreditnih institucija u Hrvatskoj sa gotovo 50 tisuća klijenata, aktivom od 5,3 milijarde kuna, što je svrstava na 9. mjesto među bankama, odmah iza velikih banaka. Ostvaren je snažan organski rast banke uz porast bilance od gotovo 19%, čime je realiziran cilj visine bilance preko 5 milijardi. Naime, govori se kad pređete 5 milijardi, onda ste ozbiljna banka. Sljedeći strategiju rasta i održivosti kao neodvojivi dio poslovanja, banka je zadržala svoju poziciju na bankarskom tržištu Republike Hrvatske uz kontinuiran rast veći od prosjeka bankarskog sektora. Tako da se udio Istarske kreditne banke UMAG u bankarskom sektoru svake godine povećavao. Pa je tako, 2020. godine iznosio 0,83% bankarskog sektora, 2021. 0,89%, 2022. 0,92%, a čak 2012. bilo je svega 0,67%. Znači, iz godine u godinu imamo kontinuirano povećanje učešća naše banke u cijelom bankarskom sektoru. U usporedbi sa prethodnom godinom, ukupni depoziti klijenata kao osnova rasta bilance porasli su za 20,7%, odnosno za 822 milijuna kuna. Nota bene da prije 28 godina mi smo imali 530 milijuna, cijelu banka je bila, cijela aktiva banke, a sad smo porasli u jednoj godini samo za depozite 822 milijuna kuna. I iznose 4 milijarde 790 milijuna kuna. U strukturi ukupnih depozita, depoziti stanovništva bilježe rast od 19,7%, a depoziti poslovnih subjekata za 22,5%. Najznačajniji dio naše imovine jesu krediti klijentima koje smo uspjeli održati stabilnim u uvjetima izazovnog gospodarskog okruženja,
a naročito u vremenu smanjenja potražnje za kreditima uzrokovane složenom globalnom i političkom situacijom, te nestabilnom gospodarskom situacijom koja i dalje utječe na naše klijente kako na tvrtke, tako i na stanovništvo. Bruto kreditni portfelj na kraju 2022. godine iznosio je 2 milijarde 940 miliona kuna. Ukupni bruto krediti i predujmovi klijentima povećani su za 206 miliona i 500 tisuća kuna, pri čemu su krediti stanovništva porasli za 10,2%, a krediti poslovnim subjektima za 8,1%. Ukupni prihod banke iznosi je 148,8 milijuna kuna. U strukturi poslovnih prihoda kamatni prihod ima udio od 56,3%, prihod od naknada i provizija iznose 27,7%, od kupoprodaje valute 13,8%, dok ostali prihodi sudjeluju sa 2,2% i uglavnom se odnose na financijske izvanredne prihode. U dijelu koji se odnosi na kamatne prihode, kretanje referentne kamatne stope Euribor tek je djelomično utjecalo na iskazivanje kamatnih prihoda, odnosno na kamatne stope na postojeće kredite tijekom 2022. godine. Stoga je rast kamatnih prihoda tek u jednom dijelu posljedica blagog povećanja aktivnih kamatnih stopa, odnosno njihovog usklađivanja sa cijenama konkurencije tijekom posljednjeg tromjesečja u području gospodarstva, dok je vrlo niska referentna kamatna stopa NRS utjecala, to je referentna kamatna stopa za stanovništvo, utjecala na relativno niske kamatne stope u sektoru kredita stanovništva tijekom čitave godine, jer je stalni pad bio tokom čitave godine NRS, znači on je kontinuirano padao. Međutim, slijedom promjena na financijskom tržištu, rast kamatnih stopa bit će znatno veći u 2023. godini. Uz visok rast aktive, banka je stvarala i značajni rast bruto i neto dobiti. Bruto dobit za 2022. godinu iznosi 50,8 milijuna kuna, a neto dobit 41,5 milijuna kuna, što se očituje vrlo dobrim prinosom na kapitalu 12,98% i prinos na imovinu od 1,04%. To je do sada najveća ostvarena bruto i neto dobit u poslovanju banke. Obzirom na situaciju na tržištu, a posebno vodeći računa o sigurnosti u poslovanju banke, izdvojene su veće rezervacije za plasmane i to novih 34,5 milijuna kuna, ali smo zato ostvarili i rekordnu naplatu neprihodujućih takozvanih NPL plasmana, čime su rezervacije smanjene za 29,6 milijuna kuna, odnosno neto trošak rezervacije za banku iznosio svega 4,9 milijuna kuna. Svi rezultati od povećanja aktive, depozita, kapitala, kreditnih plasmana, bruto i neto dobiti, prinosa po dionici, prinosa na kapital, prinosa na aktivu, ostvareni su u smanjenje broja zaposlenika u 2022. godini. S obzirom da je 2022. godina bila godina koja je prethodila uvođenju evra, veći dio godine značajni su resursi banke bili angažirani na poslovima prelaska na novu valutu, što je donekle usporilo poslove na razvoju novih proizvoda. Istarska kreditna banka nastavlja jačanje u digitalnom poslovanju, pri čemu je volumen transakcija putem online bankarstva porastao i u 2022. godini za 13,7%, kod građana 21,1% i kod poslovnih subjekata 11,6%. U razdoblju koje je pred nama želimo i dalje dodatno osnažiti svoju tržišnu poziciju te pratiti i implementirati nove digitalne tehnologije sa ciljem ostvarivanja zadovoljstva klijenata i uspješnog poslovnog rezultata. Radi daljnjeg povećanja profitabilnosti banke, banka će kontinuirano poduzimati aktivnosti na relativnom smanjenju troškova poslovanja uz povećanje nekamatnih prihoda te naročito po strateškom planu povećanja učešća kreditnih plasmana u aktivi banke i na daljnjem smanjivanju NPL plasmana dobrom naplatom takvih potraživanja. Upravljanje troškovima trajna je preokupacija kod upravljanja, a posebno nakon 2022. godine kad su troškovi poslovanja povećani zbog inflacije i priprema za uvođenje eura. Tako se
Uzevši u obzir povećanu digitalizaciju i poslovanje uvjetima evra kao domaće valute, banka odlučila na smanjivanje broja poslovnica, što je trend već više godina u cijelom bankarskom sektoru. Uglavnom su to bile poslovnice sa jednim zaposlenikom, za koje smo smatrali da nije više isplativo de facto da imamo takve poslovnice, dok su druge banke već odavno to riješile. Iskazani rezultati poslovanja u velikoj su mjeri efekt dobrog i odgovornog upravljanja rizicima. Razina stupnja izloženosti banke rizicima kontinuirano se kreće unutar zakonskih i interno definiranih limita. Fokus poslovanja i dalje je bio na onim najznačajnijim rizicima koji se odnose na kreditni tržišni rizik te rizik likvidnosti i operativni rizik. Upravljanje rizicima banka je osigurala putem ugrađenih sustava internih akata i internih kontrola, zatim putem organizacije rada i korištenjem kontrolnih mehanizma koji uključuju koncentraciju i procjenu rizika te preuzimanje rizika po pojedinim poslovnim područjima. Sustav upravljanja rizicima postavljen je u skladu sa regulativnim zahtjevima, a učinkovitost upravljanja rizicima postiže se stalnim unapređenjem procesa te primjenom kontrolne metodologije i modela. Istarska kreditna banka Umag bila je dobro pripremljena za vrlo zahtjevno regulatorno i gospodarsko okruženje u 2022. godini. Ostvarili smo i premašili planirane financijske veličine, poboljšali svoj financijski položaj i dodatno osnažili kapitalnu osnovicu, čime su osigurani uvjeti za daljnji rast i nastavak jačanja tržišne pozicije. Povećana razina poslovnih aktivnosti banke uz dobru naplatu dospjelih potraživanja dovela do ostvarene iskazane dobiti. Vrlo zahtjevne aktivnosti oko uvođenja eura kao domaće valute također su uspješno provedene na zadovoljstvo nas samih, a onda i naših klijenata, kako građana, tako i gospodarstvenika. U banci je odrađen velik posao u velikom broju aktivnosti koje su prethodile samoj konverziji, počevši od prilagodbe svih poslovnih aplikacija i procesa, dvojnog iskazivanja cijena do predopskrbe gotovim novcem eura, pa se dobra pripremljenost za konverziju očitovala na način da se u finalnoj fazi postupka zamjene valute mogao izvršiti uspješno i na vrijeme. Iz svega izloženog vidljivo je da Istarska kreditna banka i u svojoj 66. godini poslovanja ima održivo poslovanje i da je iskazila realan organski rast zasnovan na povjerenju naših klijenata, čime je potvrđena odgovornost kako prema klijentima banke, tako i prema dioničarima na ukazanom povjerenju, koje nas obavezuje da i u budućnosti ostanemo pouzdan partner u poslovanju i daljnjem razvoju. Poštovani dioničari, za prva dva mjeseca ove godine iskazujemo rast kreditnih plasmana za preko 20 milijuna eura, što čini povećanje za više od 6%, od čega kod poslovnih subjekata za 8,6% i građana za 2,2%. Bruto dobit za ovo dvomjesečno razdoblje, znači prvi i drugi mjesec ove godine, gdje banka svojim klijentima nije promijenila povećanje kamatne stope na osnovu povećanog euribora za prvo tromjesečje, a ono je bilo negdje 1% je trebalo povećati, mi to nismo učinili, što je išto korist klijenata. Ta dobit iznosi 2,3 milijuna eura, što je za 62% više u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Očekujem da ćemo i ove godine, neovisno o uvjetima kojima poslujemo, uspješno poslovati i ostvarivati planske veličine za 2023. godinu. Cijenjeni dioničari, na današnjoj sjednici, odnosno na današnjem dnevnom redu glavne skupštine, je i donošenje odluke o rasporedu neto dobiti ostvareno u 2022. godini, odluke o isplati dividende za 2022. godinu, odluke o odobravanju izvješća primicima člana uprave i nadzornog odbora za 2022. godinu, odluke o izboru novog člana nadzornog odbora, odluke o izmjeni statuta te odluke o izboru revizora Istarske kreditne banke Umag za 2023. godinu, koje predlažem da ih donesete kao i ostale odluke koje usvaja glavna skupština. Svim svojim kolegama i zaposlenicima banke zahvaljujem na uloženom trudu, predanosti i profesionalnom pristupu, čime je osiguran uspješan rezultat i rast banke
te zadržavanje respektabilnog položaja u financijskom sektoru. Zahvaljujem predsjedniku i članovima nadzornog odbora na podršci, suradnji i poticaju u vođenju naših poslovnih aktivnosti. I na kraju koristim ovu priliku da u ime cijele uprave zahvalim svim našim klijentima, partnerima i dioničarima na povjerenju koje su nam ukazali. Hvala lijepa. Predsjednik nadzornog odbora Milan Travan podnio je izvješće o nadzoru nad vođenjem poslovanja i godišnjim financijskim izvještajima banke za prošlu godinu. U 2022. održana je ukupno 15 sjednica, od kojih je 9 sjednica održano putem elektroničkih ili telefonskih sredstava komunikacije. I nadzorni odbor je tijekom svojih nadzornih i savjetodavnih aktivnosti održavao izravne kontakte s odgovornim članovima uprave, revizorom i voditeljima kontrolnih funkcija. Također se održavala stalna razmjena informacija i mišljenja s predstavnicima nadzornih tijela o aktualnim pitanjima. Uprava je nadzornom odboru dostavljala redovita i detaljna izvješća o relevantnim pitanjima koja se tiču uspješnosti u poslovanju banke, odnosno po pojedinim poslovnim područjima. Između sjednica nadzorni odbor je održavao bliske kontakte s predsjednikom i članovima uprave, surađivao na učinkovit i konstruktivan način temeljem međusobnog povjerenja i profesionalnog odnosa. U 2022. godina je bila uspješna godina za poslovanje Istarske kreditne banke Umag, te nadzorni odbor ocjenjuje da je uprava banke dobro i uspješno vodila poslove u interesu svih dioničara sukladno svojim ovlastima. Sukladno propisanoj proceduri tijekom 2022. nadzorni odbor je procijenio primjerenost predsjednika i članova uprave te osoba odgovornih za rad kontrolnih funkcija. Temeljem navedenog ocijenjeno je da je predsjednik i članovi uprave imaju potrebna stručna znanja, sposobnosti i iskustva koje omogućuju neovisno i samostalno vođenje poslova banke uz razumijevanje njenih poslova i značajnih rizika te su primjereni za obavljanje svojih radnih zadataka. Nadalje, temeljem provedene propisane procedure, stručna služba banke provela je procjenu znanja, sposobnosti i iskustva članova nadzornog odbora te je ocijenila da su svi njegovi članovi pojedinačno i kao cjelina svojim kompetencijama, iskustvom i zalaganjem u potpunosti omogućili ostvarivanje funkcije nadzornog odbora. Istovremeno, nadzorni odbor izvršava zadatke odbora za primitke i odbora za imenovanja, budući da nema zaseban odbor za primitke i imenovanja. Poslovanje se također posebno nadziralo putem odbora za rizike i reviziju koji je tijekom godine održao ukupno 6 redovnih sjednica. U skladu sa svojim obvezama, nadzorni odbor obavio je nadzor cjelokupnog poslovanja banke te utvrdio da je banka poslovala u skladu sa zakonom, podzakonskim propisima, statutom i drugim aktima banke kao i odlukama glavne skupštine. Nadzorni odbor banke posebno nadzirao uz pomoć odbora za rizike i reviziju adekvatnost sustava unutarnjih kontrola koji se u banci ostvaruje kroz 3 međusobno neovisne kontrolne funkcije. Funkciju kontrole rizika, funkciju usklađenosti i funkciju unutarnje revizije te ocjenjuje funkcioniranje sustava unutarnjih kontrola zadovoljavajućim. Sukladno zakonskoj obvezi, nadzorni odbor banke ispitao je godišnja financijska izvješća za 2022. izvještaj o sveobuhvatnoj dobiti, izvještaj o financijskom položaju, izvještaj o promjenama u vlasničkoj glavnici, izvještaj o novčanom toku i bilješke uz financijska izvješća, izvješće uprave o poslovanju i stanju banke u 2022. godini, te prijedlog odluke o rasporedu neto dobiti banke ostvarene u 2022. Nadzorni odbor nije imao primjedbi na podnesene izvješća i utvrdio je da su sačinjene u skladu sa stanjem u poslovnim knjigama te da pokazuju ispravno imovinsko i poslovno stanje banke
Stoga je nadzorni odbor dao suglasnost na financijsko godišnje izvješće banke za godinu koja je završila 31.12.2022. te se time ista, sukladno članku 300d Zakona o trgovačkim društvima, smatraju utvrđenima. Nadzorni odbor je pregledao izvješća revizora KPMG-a d.o.o. Zagreb, koji je ispitao godišnja financijska izvješća banke za godinu koja je završila 31. prosinca 2022. te prihvatio podnesena izvješća revizora. Nadzorni odbor je dao suglasnost na financijsko godišnje izvješće banke za godinu koja je završila 31.12. te se time ista sukladno članku 300d Zakona o trgovačkim društvima smatraju utvrđenima. Nadzorni odbor prihvatio izvješće uprave o stanju banke i suglasio se da se dobit banke nakon oporezivanja ostvarena u godinu koja je završila 31.12. od ukupno 41,5 milijuna kuna rasporedi na način predložen od uprave banke. Nadzorni odbor je pregledao neovisno izvješće o istražavanju ograničenog uvjerenja i o ispitivanju izvješća o primicima za društvo Istarske kreditne banke, neovisnog revizora KPMG-a Zagreb, o primicima uprave i nadzornog odbora za 2022. te je prihvatio to izvješće. Uvidom u vođenje poslova, nadzorni odbor utvrdio je u 2022. da je banka djelovala u skladu sa zakonom, aktima banke i odlukama skupštine. Slijedom iznijetog, nadzorni odbor banke predlaže glavnoj skupštini da primi na znanje godišnja financijska izvješća za 2022. usvoji neovisno izvješće o izražavanju ograničenog uvjerenja u ispitivanju izvješća o primicima za društvo Istarska kreditna banka UMAG, te da sukladno tome donese odluku o davanju razrješnice članovima uprave i nadzornog odbora banke i prihvati odluku o rasporedu neto dobiti prema prijedlogu uprave banke. Protekla godina bila je posebno zahtjevna u prilagodbi uvođenju eura kao domaće valute, te posebno zahvaljujem svim zaposlenicima banke koji su svojim radom, znanjem i predanošću pripremili banku za poslovanje u novim uvjetima. Nakon još jedne izazovne godine, klijentima banke te vama, cijenjenim dioničarima, zahvaljujem na potpori koju ste pružali kroz 2022. godinu i iskoristio bih priliku da se iskreno zahvalim upravi i svim zaposlenicima Istarske kreditne banke UMAG na njihovom angažmanu, stručnosti i odgovornosti, a posebno mojim kolegama u nadzornom odboru na njihovom doprinosu i savjetima. Živjeli s poštovanjem. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u Zapadnoj strani. Ostanite i dalje uz naš program. Srdačan pozdrav!